Upravo ovdje, pred dvije godine, u ovo doba, krenuli smo u pobjedu, koja je sa HDZ-ovom listom, s mojom listom, ostvarila najbolji rezultat HDZ-a ikada u gradu Splitu. Godinu dana prije toga, s listom koju je predvodio naš dragi prijatelj, osloboditelj Dalmacije, legendarni zapovjednik 4. brigade, Damir Krstičević, odnijeli smo pobjedu. Na čelu stranke koju vodi moj imenjak. Dobro večer, dobrodošao. Bog te poživio, Andrej. Pokazali smo pred tri godine, pred dvije godine, što je hrvatski Split. Potvrdili smo, unatoč svima i svakome, da je rad, požrtvovnost, otvorenost, poštenje i čast ona vrijednost koju niko ne može zatomiti. Pokazali smo i pokazat ćemo u nedjelju da sa ovom listom koja ponosno danas predstavlja ne samo Hrvatsku i hrvatski narod, nego Hrvatsku Dalmaciju i hrvatski Split, što je Hrvatska demokratska zajednica za svih nas. 30 godina gradimo ovo društvo. 29 godina prije ovog današnjeg dana bio referendum. Zaokružili smo plavi list. 94% je reklo da, hoćemo samostalnu Hrvatsku u Europi, u Europskoj zajednici tada. Što smo u međuvremenu ostvarili? Franjo Tuđman je zacrtao vrlo jasno. Hoćemo Europsku Hrvatsku. Hoćemo Europski Split i ostvarujemo ga. Ostvarujemo ga jer imamo program. Znamo kako ćemo naprijed, znamo kako se ta stvar radi, znamo kako se upravlja, znamo kako se gine ponizno i kako se daje. Kako se daje za svoj grad, kako se daje za svoje ljude. To smo dokazali, to ćemo dokazivati, a prva sljedeća potvrda je u nedjelju. Dragi prijatelji, drage prijateljice, pozovite sve svoje prijatelje da se podsjete svega što smo prošli. Izađite na glasovanje, izađite na izbore, zaokružite ove sjajne ljude koji su pokazali najbolju sliku hrvatskog društva, koji su pokazali sve svoje kompetencije i ono što je najvažnije, sav svoj žar, svu svoju ljubav i svo svoje dostojanstvo na domovini. To su vrijednosti koje nas krase i kojima se niko drugi ne može uspoređivati. Ponosni smo na takvo dostignuće, ponosan sam na svih vas, sve mlade ljude koji su ovdje okupljene, rođene nakon 90. Rođene u slobodi ljudi i branitelja koje brojne vidim ovdje, koje pozdravljam kao i članove obitelji, palih branitelja, nestalih branitelja i oni koji su dali svoju krv za domovinu i za slobodu našega grada, Hrvatske, Dalmacije i domovine. Domovine Hrvatske. Ljudi koji će vam se danas ovdje predstaviti, koji su objasnili sve one vrline koje nosimo i baštinimo, su ljudi koji će opravdati vaše povjerenje. Glasujte za naše ljude, glasujte za našu listu, pokažimo i Europu što su vrijednosti, što su europske vrijednosti, što su domoljubne vrijednosti, što su vrijednosti obitelji, što su vrijednosti mara, truda i ponosnosti. Mi to imamo. Mi to imamo i vi to znate. Pokažite svima ostalima da je to naš glavni naslov. Čast, ustrajnost, poštenje, upornost i domoljublje. Hvala vam lipa i samo naprijed. Do pobjede.